Jedna sitnica vrijedna spomena je to da su WC-ovi, odnosno kupatila, dosta kompaktna, u smislu da je nekako sve integrisano u jednu cjelinu, kao na primjer ovaj tuš ovdje, koji maltene nije ograđen kao posebna tuš kabina, već sve se nekako slijeva u jedan zajednički odvod, tako da ni suduper, ovaj lavabo nema neki specijalni odvod, već jednostavno se nadoveže na tako reći na kanalizaciju, a i odvod od tuše u stvari je negdje tu. Ispod, prilike to sam primijetio kod većine ovih kuća i dosta ovih hotela, u suštini nalazi se jedna zajednička cijev ispod koja prolazi ispod svih ovih soba i svi su nakopčeni na tu cijev i onda oni idu van u neki ili kanal gdje nema kanalizacije ili u kanalizaciju koju na primjer u ovom gradu Džajpuru, tu imaju kanalizaciju. Uglavnom to je jedna interesantna stvar, sad ne znam da li to iz praktičnih razloga, ekonomski ili nešto treće, uglavnom to sam primijetio i kod privatnih kuća, kod ljudi, da im prilike tako kupatilo. Znači sve nekako integrisano, zajednički odvod za sve. I eto, to je nešto što mi upalo u oko.